Danas ćemo vidjeti što su naši učenici priredili. Evo vidim da oni već nestrpljivo tu čekaju, spremni su za izvoditi svoje plesne točke, glazbene točke i recitacije. Pa evo, ne želim puno duljiti, prepustit ću riječ njima, pa možemo krenuti, evo možete zajedno svi zapjevati na početku, a i na kraju ćemo opet završiti sa jednom pjesmom. Evo, lijep pozdrav svima i možemo krenuti. Tebi će sijati u naručju, a jutarnje će zvijezde na tvojom glavom pjevati. I bit ćeš vez što zemlje dna i neba vrhu jedno spaja. I bit ćeš most od molitava tkan, od suza mit i u luk svit, nad jazima i crnim vodama što čovjeka će dijeliti od Boga. Neki gospodinu slava, nek volja njegova se vrši. Krasni su krasni, ja sve bih dao kad bi poput tebe sjao. Budeš li imao bar malo sreće, možda i tebe okite jedno badnje veče. Tako sam umorna, daleko sam bila, mogu li na tebi odmoriti krila? Jako sam osjetljiv i ukrasa pun, radije potraži neki žbun. Mogu li sjesti na jednu od tvojih grana? Možeš, bit ćeš mi jedini ukras ovih božićnih dana. Varaš se, Boriću, varaš se u svemu, tvoj ukras je veliko srce i dobrota u njemu. Događaj bješe davno, prije mnogo, mnogo ljeta, a rođenje Isusovo i sad slave širom svijeta. I mi prvasići slavimo ga i veselimo se.
seca, stjaga naše kuće izmeći mog Nikola dječjeg sveca. Ja lutaka puno imam, ali mi jedna nije ružna, da će jednom Isusu neću biti tužna. Ja autiće svoje voli, jer su meni jako lijepi, crni, žuti, plavi, bijeli. Poklanjam ih sve baš njemu, nek se vozi i veseli. S ljubavlju ću njemu dati vrcu, traku, sve za kosu. Nek mu kosa koni meni, ne pada po malom nosu. Slušam vas i sve razmišljam, o kada bih samo smio, ja bih mu tako rado nešto svoje poklonio. Dao bih mu sa veseljem moje nove školske knjige, pa neka me Isus mali spasi teške đačke brige. Pa su zato odlučila djeca juče da naprave jednog snješka u dvorištu iza kuće. Na posao svak se dao, svak svoj dio učinio i za časak, tako reći, Snješko Bjelić gotov bio. Od uga su Snješku oči, oslame mu žuta kosa, ali tada iznenada nastaje zbor mog nosa. Od paprike nos ne bude, neko mudar prijedlog daje, drugi viču mrkva bolje, nos od mrkve duže traje. Dosta složni sad na jednom, gurkaju se svade vuku, pa zbog nosa i prkosa, samo što se ne potuku. I na kraju razišli se, uvrijeđeni jako ljudi, a ostao Snješko Bjelić u dvorištu sami šuti. Eno i sad tamo stoji, štap mu metla, slama kosa, ugljen od, al nažalost nema nosa. Sam mir, nitko ne može sačuvati moje svjetlo, mislim da ću se ugasiti. Ja sam povjerenje, ja se najbrže gubim, tako da nema smisla da dalje gorim. Ja sam ljubav, nemam više snage, ljudi me ignoriraju, ne shvaćajući koliko sam važna, zaborave čak voljeti one koji su im najbliži. Ja, pa zašto više ne gorite? Ne boj se, dok ja gorim, možemo sve ostale svijeće opet upaliti. Ja sam nada. Neka plamen nade ostane uvijek s nama, tako ćemo zajedno očuvati povjerenje miri. Thank you.
zvijezda jasna, toplo bih ja amo. Zadržat se kod vas mogu, znajte, časak samo. Pozdravljam vas, milo želeć, da vam ovo veče veselo vam bilo. Evino sam dijete jadno, betlehemske okolice, s pastirima ja sam prvi, svom se Bogu klanjonice. Po meni vas lijepo milo, pozdravljaju svi pastiri, želim da se rado sveta među vama dana širi. Tarabice, evo trošne, rasti mene stave, ali one vama danas nose lijepe dare. Sva vam polja betlehemska sad u zimskom cvijeću, šalje za te svete dane, zadovoljstva, sreću. Anđeo sam Boži sveti, jedan još od onih mali, što svom Bogu slavili su betlehemskoj pašuštali. Pozdravljam vas, nebo cijelo, anđeli vam mir svoj šalju, da za pjesmu radosnicu klanjate se mladom kralju. U štalicu s neba siđah, nevinost je sveta, s društom dođog danas amo, sjajno što se zlati, noseć pozdrav što vam šalje Isusova mati. Blaženstvo sam tiho sveto, betlehemsku kraju, što sam ovu svetu večer došlo baš iz raja. Ja vam evo sobom nosim nešto raz iz zraka, da bar danas među vama nema tuge mraka. Osam ja sam onaj skromni, koji svoga svoca grije, stog u ovom časnom zboru i ja biti smijem. Živica sam pokraj štala, resi stanak Boga, svojim zelenim listićima slavim sveta svoga. Po meni vam pozdrav šalje betlehemsko cvijeće, želeć da vam Božić duši bude pramljeće. Cijela štala betlehemska nije mogla doći, i lovače šaku posla s pravom njene moći. Po meni vam ona šalje malo svoje sreće, želeć da vam danas cvate svetog mira cvijeće. Ja sam ona rajska sena, koje carstvo gleda štala, jer čistoća ja sam sveta, prvi put ovdje stala. Ovdje mi je stanak mio, ali danas samo sletih, da donesem vama pozdrav što vam šalje Josip Svet. U štalici Betlehema nad porodom Dijemati.
Zato srce kucaj tiše, da ne budiš dijete milo, koje se je ove noći u jaslama porodilo. Od pletiva svoga tkanja, prostirku mu meko složi, najdje. Njemu već i jutro žuri, da milostan dan razdanje. Svjetlo sviće pravedniku, rodio se on. Dobra večer, dragi gledatelji. Ovdje sam iz Betlehema, gdje sve bruje od ljudi. Govori se da se jedan dražni par ispituje za prenoćište u svim gostionicama i hotelima. Imamo nove vijesti. Priča se da je gostionica Betlehemov glas ponudila paru da se smjesti u štalicu iza kuće. Naime, žena se zove Marija, a ona je Srbina, a njezin muž se zove Josip. Evo ga, svi ljudi Betlehema idu u štalicu jer se rodio mladi hram. Idemo pitati gospu Mariju za intervju. Evo nas sa Marijom, Marko. Pitaj moje par pitanja. Možete li nam opisati tu situaciju? Naravno, hodili smo od vrata do vrata, od gostionice do gostionice, ali ništa, sve je bilo puno, barem su tako govorili. No neki dobri ljudi su nas pustili u štabu i za pune gostionice. Tamo sam rodila spasitelja svijeta, sina gospodnjega, hodniku svijetom. A kako ste znali da ćete roditi sina gospodnjega? Sigurna sam da mi nećete vjerovati, kao niti mnogi. Ali jedan dan došao je anđeo Gabriel i upitao me da li želim roditi spasitelja po duhu svijetom. Ja mu vjerujem, za drugi ne. Drugi misle da sam lumina ili da sam to sanjala. Ali mi je drago što ja i Josip nismo jedini koji to vjerujemo. Kako se osjećate kao majka gospodnjega sina? Pa osjećam se odlično. Drago mi je što je Bog baš mene odabrao za njegovu, za majku sina gospodnjega. No imamo ime koje mu moram nadijenuti, a to je Isus. Nalazimo se pred štalicom gdje u jaslama leži mali Isus. Tko to tamo ide? To su tri kralja, Baltazar, Melkior i Gašpar. Jedan je donio zlato, jedan tamjan i jedan plemenitu mast. Do štalice ih je dovela zvijezda Repatica. Hvala Mariji na intervju. Sutra će biti novih vijesti, izjava i intervjua. Ali za sada, doviđenje. Zima stiže, bakuljicama ne znam broj. To je kao pčela roj. Vidim jednog bijelog snješka. Izgleda kao da se smješa. Brr, tako je zima. Brzo, nek se upali klima. Zapada gusti snijeg. Prekrio je cijeli brijeg. Nova godina, sve je bliže. I djed mraz još malo stiže. Sad mogu glasno reći svima da stigla je ljuta zima. Thank you.
times, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. I'm wrapped it up and sent it with no saying I love you one minute. Kako bi podijelio nagrade učenicima. Vođenje nogometne lopte, najbolji razred, 7A. Sljedeća disciplina je bilo ubacivanje lopta u koš. I u ovoj disciplini najbolji su bili, ali moram naglasiti da su dva razreda imala isti rezultat, međutim, najbolji ipak bio 8B. Sljedeća disciplina je bacanje obruča, najbolji su bili 6B. Čestitam još jedan put. Sljedeće vam je bilo gađanje rukometnom loptom i nećete vjerovati, tu su najbolji bili 6B. Skakanje vijače, najbolji razred, 6A. To su ukupno 289 bodova, osvojio je 8B razred. Drugo mjesto sa 295 bodova, osvojio je 6B razred. Pobjednici od lani. Pobjednici ovih božićnih igara sa ukupno 305 bodova su učenici 6A razred. Želim vam poslati poruku da ovaj duh Božića koji smo osjetili ovdje na vašoj priredbi, koji ste prekrasno pripremili i koji ste ovom tjednu ne samo duh nego i miris i taj osjećaj, miris kolača, vanilije i tako dalje, da te mirise i osjećaj i duh Božića ponesemo u svoje obitelji.
Dakle, svima vama roditeljima, bakama i djedovima koji ste ovdje nazočni, želim tako da zajedno sa svojom djecom to prenesemo sada iz škole u svoje domove. I kratko i na kraju samo želim vam svima sretan Božić i naravno sretnu novu godinu i uspješnu novu 2018. godinu. Hvala.